i evo nas na novom izletu. Danas idemo Karola druga tura. Idemo kroz Ćošće na Plazine, pa onda ćemo na Smetara, sa Smetova u Mamđiće, sa Mamđića u Gotiće, vraćamo se na našu početnu tačku. Dan nam je zaista odličan, prilično je toplo, neki 15 stepeni, a i danas će vjerovatno biti još toplije. Ne bi trebalo biti nešto zahtjevna tura, međutim, mislim da je malo duža nego prošla po nekim mojim procjenama, neki 12 km, tako mi se čini da bi trebalo prilike da bude. Ujedno ćemo ovu priliku iskoristiti da markiramo ovu stazu, jer jedan dio je markiran, ovaj drugi nije, tako da ćemo i spojiti ugodno sa korisom. Plazine su gore i gore, evo i to je prvi dio na koji idem. Nakon 15 minuta već je vrijeme da se raspremim, jer mi je već vruće, tako da sad ovaj mali šok u majici će da će sproći. Pošto prošla nagradna igra je bila vrlo lahka, bilo je potrebno doći samo do određene lokacije da je osvojite, jer sam pokazao gdje sam ih sakrio. Ovaj put će biti malo drugačiji i bit će veći iznos. Tako da ću pokazati samo mjesto na kojem u neki 10 kvadrata će biti malo potrebno se potruditi da pronađem. Završili smo pauzu za dorčak, sada ćemo nastaviti dalje ovamo prema Hamamđićima i onda idemo put početne tačke, a ovdje ću da sakrijem, iako sam bio rekao da ću ostaviti 10 maraka, međutim shvatio sam da nisam ponio adekvatnu kesicu ili nešto da bi ostavio, jer ako bi ostavio ovdje, vjerovatno će im pala prva kiša, možda čak večeras rosa da bi nakvasilo je. A da je ostavio ispod nekog kamena ili nešto, nije mi baš
Sigurno, zbog toga ću opet ostaviti 5 maraka, pa tako ko bude sljedeći ovdje došao, moći će doći i pronaći. Biće uglavnom na ovom ovdje dijelu. Tako da, ko bude imao želju, može doći i pogledati. Konkretno bit će ovdje negdje u ovom području. A vama sretno. Ono što je još jedan mali hint, da je ispod jednog kamena, tako da će biti potrebno se malo više potruditi nego prošli put, kako sam već na početku rekao. A nadam se da sljedeći put neću zaboraviti ponijeti neku kesu ili nešto, da bi mogao ostaviti više. Sada nam ovdje malo puše čak i vjetra, ali nam je dan ipak prelijep za hodanje. Danas je 3. mart, tako da sada već lagano možemo reći da počinje proljeće i da pravi ture zapravo i počinje. Ono što je možda otežavajuća okolnost je ta što je trenutno, odnosno sljedeće sedmice je Ramazan, tako da nećemo uz Ramazan imati neki tura, ili nam bar nije bio plan. Ako nešto bude iznenada, to je već nešto drugo. Ali u svakom slučaju, sljedeća karavanska tura, broj 3, će biti prvi vikend, ako bude fino vrijeme, poslije Ramazana. Malo sam trenutno zaostao, zaostalima, ali evo vidim i tu su ispred mene. Iako ovim dijelom nisam nikada za svog života hodao, ovdje je sad dobra prilika da prohodam i da upoznam ovaj kraj, manje poznanje. Evo i tu su ja. Sada već salazimo, vrijeme nam je se malo promijenilo, ima tu pokoj oblaki, prilično hladnog vjetra, tako da smo morali malo podebljati odjeću. Prešli smo već neki 6 km, mislim da nemamo još toliko, ali sigurno imamo neki 4 do 5. Evo nas, sada ulazimo u jednu šumicu. Ovdje je jako prelijepo hodati. Ptići se već lagano čuju. Što znači da je proljeće već u velikom. Skoro je počelo, iako nije kalendarski. Sad je već vjetar malo i topliji u odnosu na gore gdje smo bili. Tako da je ugodno hodati. Thank you.
Ugled, završila je naša druga tura. Bilo je neka 10,5 km do 11, zavisi od aplikacije koja je tačna, što znači da nisam puno promašio. Vama hvala na gledanju, pa se vidimo u nekim od narednih vlogova.